Nakon gotovo 3 godine završili smo najveći investicijski ciklus u našoj 30-godišnjoj povijesti. Projekti započeti 2017. godine, vrijedni gotovo 45 milijuna kuna, rezultirali su sa 3 nove zgrade. Naša nova upravna zgrada, koja je veličine 1500 kvadratnih metara, objedinila je nekoliko naših odjela koji su se dosad nalazili na različitim lokacijama, što nam omogućuje bolju kolaboraciju između tih odjela. Specifično, prodaja, marketing, financije, računovodstvo, razvoj i uprava se sad nalaze na jednom mjestu. Cjelokupni pogon u kojem se danas ovdje nalazimo donio je nama ne samo povećanje kapaciteta, već i povećanje efikasnosti i produktivnosti naše proizvodnje. Naša nova linija za površinsku zaštitu sastoji se zapravo od 3 dijela. Prvi dio je automatsko sačmarenje koje omogućava skidanje nečistoće s materijala. Drugi dio je 7 komora za lakiranje u kojima se nanosi antikorozivna zaštita, a treći dio je onaj koji povezuje kompletan sustav, a to je 180 metara transportnog sustava u potpunosti automatiziranog koji naravno prevozi materijal s točke u točku. Ove investicije predstavljaju kulminaciju 30 godina rasta i razvoja Raska, postavljaju novi standard u proizvodnji naše industrije, a isto tako omogućuju nama daljnji rast, konkurentnost i nova zapošljavanja.